Opet mi ukaže pa. Opa, don. Evo, a što ću ja tako? Je li ti i ovo ukaže? Sve mi je tu ukaže, svi mobil. Ajde, daj mi se. Hvala. Paula, sada nemoj naprijed. Ne brinite, sad svi kad stanemo, onda lijepo, možemo. Može, može, samo malo ne zavljaš. E, super, bravo, možda. Evo, hvala vam lijepo, pozdravljam vas sve. Drago mi je da sam danas ovdje, prije ovog obilaska Pelješkog mosta. Imali smo koordinacijski sastanak, doduše na drugom mjestu u Komarni, budući da je prije ovdje bilo mjesto gdje smo održavali sastanke, ali kako se približava kraj radova, izmislili smo koordinacijsko tijelo u sam dole mjesto Komarni. Imali smo sastanak sa, naravno, Hrvatskim cestama. Tu je samo mi predsjednik uprave gospodin Škorić, gospodin Legac koji vodi projekt. Sastanak je bio sa izvođačima i nadzorima koji su naravno nas izvijestili kako teku stvari ovdje na čitavom projektu cestovne povezanosti sa Južnom Dalmacijom. Ono što mogu reći kao ministar da sam zadovoljan, budući da evo nazire se kraj ovog projekta. Vidjeli ste da smo danas ovdje na mostu bez zaštitnih kaciga i bez onoga što je trebalo biti prije, budući da je most prošao tehnički pregled, pa formalno više nije, odnosno službeno više nije gradilište. Što se tiče ostalog dijela, znači most je gotov, što se tiče ostalog dijela pristupnih cesta, ono što se ovdje može reći je da ćemo krajem srpnja otvoriti Pelješki most sa dijelom pristupnih cesta, točnije drugu i treću fazu. Drugu fazu koja ide od Ubuke do Sparagovića i treća faza od Sparagovića do Prapratnog, ukupno 25 km pristupnih cesta. Ponavljam, krajem srpnja, a ostaje nam još onih 8 km obilaznice Stona i naravno spoja na državnu cestu D8 koji bi trebao biti gotov do kraja ove godine. Ono što sam, čime sam se upoznao na sastanku, da izvođači rade zaista u otežanim okolnostima zbog i ovog poremećaja na tržištu povećanja cijena. Budući da smo i taj dio pripremili, mi ćemo na sjednici vlade sljedeći tjedan ili tjedan iza toga donijeti odluku. Predlagač tog rješenja će biti Ministarstvo graditeljstva, tako da ćemo i taj dio regulirati. I naravno, to se ne odnosi samo na ovaj projekt, nego na sve trenutne projekte koji se provode u Hrvatskoj, budući da je ovo što se događa u Ukrajini, sam početak rata, poremetio mnoge stvari i činjenica je da izvođači, kad gledamo u financijskom smislu, rade u otežanim okolnostima, ali ništa ovdje nije i neće biti dovedeno u pitanje. Ponavljam, krajem srpnja otvorit ćemo Pelješki most sa dijelom pristupnih cesta, tih 25 km, a onaj ostatak do kraja godine, tako da smo uspješno evo priveli kraju i privodimo kraju najveći i najvažniji infrastrukturni projekt danas u Hrvatskoj. Spajamo teritorij, tako da u tom smislu izražavam zadovoljstvo. Zahvaljujem svima onima koji su radili na tom projektu, naravno najviše investitoru, Hrvatskim cestama, gospodinu Škoriću, gospodinu Lekcu, koji su evo svaki dan bili i jesu s ovim projektom. I naravno, nećemo se prisjećati svih onih stvari koje su se događale u prošlosti. Imali smo puno problema, puno prepreka, puno izazova, ali otvaranje će biti prigoda da ćemo možda nešto više o tome ponovno progovoriti. Kažete, kraj srpnja, imate li otprilike datum? Ipak će tu pretpostavljam biti nekakvi visoki uzvanici iz Europske unije? Biće, radimo i na tome, naravno. Nećemo mi sad to udobovlačiti, ne znam kada, moramo dogovoriti točan datum i prilagoditi ga naravno visokim uzvanicima, ali... Pa očekujemo najviše uzvanike da će doći, ali nemamo još ovdje ruku reći budući da se na tome radi. Očekujemo naravno i visoke funkcije, ljude koji obnašaju visoke funkcije na razini Europske unije. Vi znate da ovaj projekt financiran od strane Europske unije s 85% sredstava, tako da očekujemo visoke funkcije. Ćete zvati hrvatskog predsjednika, gospodina Milanovića? Najprije završimo projekt, završimo ovaj kraj, bit će visoki uzvanici pozvani, tako da vidjet ćete, sve će biti uvijek. Rekli ste da ćete uskoro donijeti ovo rješenje za građevinare, to govorite već 20 dana. Imate li uopće predložbu koliko će ovdje cijena porasti? Ko će tu cijenu pokrivati, ili je to možda pitanje za gospodina Škorića? Znamo da će ići cijena gore. Ovako ću vam reći, znači mi smo taj posao pripremili, da tako kažem, kao resor. Formirali smo radnu skupinu, taj posao je gotov.
Međutim, činjenica je da smo mi ministarstvo mora, prometa, infrastrukture, pa onda u ovom zakonodavnom smislu nismo ministarstvo, mi smo izvršno tijelo koje provodi projekte, pa će predlagač te odluke biti ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja državne imovine. Znači na Paladini odluka? Odluka je na vladi. Aha. Znači gospodin Paladin, odnosno njegovo ministarstvo će biti predlagač te odluke. Imali smo u tom dijelu, formalnom dijelu, naravno, morali smo naći najbolje rješenje kako, ko će biti predlagač, ko će li to biti odluka ili zaključak, ali ponavljam vam, ta stvar je pripremljena, ona je sadržajno i tematski obrađena, tako da se vrlo dobro zna koja metodologija, kada i u kom pogledu. Koliko će biti to ovdje na Pelješkom mostu, on trenutku... Na pristupnim cestama. Na pristupnim cestama, na Pelješkom mostu neće biti puno. Velike povećanja, to smo nekoliko puta rekli, što tiče pristupnih cesta, vidjet ćemo koliko će to biti. Gospodin Školić vam može detaljnije reći, ali mislim da ni on u ovom trenutku ne zna, jer je to sa stvar daljnjih radnji koje će se događati nakon odluke vlade. U svakom slučaju to povećanje neće biti preveliko i neće biti abnormalno, ali činjenica je da danas na svim velikim infrastrukturnim projektima u Hrvatskoj postoji taj problem. Naravno, riječ je posebno je pitanje ugovaranja novih projekata, tako da ćemo tu morati ići sa nekim drugačijim pristupom kad se govori o ugovaranju novih projekata, budući da taj problem neće biti riješen, neće eskalacija cijena biti riješena i biti gotova za par mjeseci. Očekujemo da će te cijene i dalje divljati, tako da u tom smislu morat ćemo ugovarati projekte što se tiče promjenjivih skala itd. Ja da ne govorim sad sve te detalje, ponavljam, jako sam zadovoljan. Mislim da smo napravili da radimo dobar posao, da završavamo najveći infrastrukturni projekt u Hrvatskoj. Naravno, na nama je zadaća sada pripremiti i nove projekte, ne samo ovdje, nego i u cijeloj Hrvatskoj, i za novu financijsku perspektivu i za nacionalni program oporavka, kako bi prometna infrastruktura, kao i posljednje vrijeme, bila jedan od glavnih pokretača i rasta BDP-a u Hrvatskoj i naravno tog investicijskog dijela koji nam pomaže naravno da jačamo gospodarstvo, da i naše tvrtke budu što snažnije i naravno da spajamo i gradimo i dalje mostove, ali ono što će biti u sljedećih 10 godina, to više puta govorim, bit će najveći akcenat na željeznici. A dobro, evo, onda nam samo recite za kraj nekakve konkretne planove, biti ne planove, nego datume, brza cesta, Dubrovnik, zračna luka. Ne mogu vam govoriti o datumu, to je sad stvar pripreme tih projekata, godina. Hrvatske ceste, teško mi je reći godine, vi znate da smo mi, ja ću vam samo jedan podatak, mi smo na projektu Hrvatski Leskovac-Karlovac, projektu 300 milijuna eura, prošli tjedan ili pred desetak dana izjavljena 11. žalba. Znači vi ne možete... A kad ćete projektima... to mijenjati, ili se to može mijenjati? Pa ne možete ograničiti nikome pravo da se žali. To je osnovno i tu ne možemo napraviti puno, ali možemo ograničiti kroz zakonsku regulativu zlouporabu žalbi. I to će Ministarstvo gospodarstva radi na izmjenama zakona o javnoj nabavi, to ćemo poboljšati. Hvala vam. Kolegica, ajmo li inter, ne mogu da govoriš. Evo, a što ću ja? Čekaj, onda smo trebali lijepo čekati da se svi namislimo. Ne znam ti ja namislim ovaj stavak, Marija. Gospodine Škorić, evo čuli smo za ono samo ovako, što je preostalo još da bi mogli odrediti datum otvaranja? Dobro, datum otvaranja je upravo zbog onog čega što smo govorili malo prije i otežanih uvjeta u kojem rade izvođači. Mi za sada planiramo da je rok za obavljanje tehničkog pregleda 13.7. Dakle, još neko manje otklanje nedostataka, kraj, u druga polovica 7. mjeseca je realan rok za završetak ove tri faze koje je spominjao ministar, dakle 25 km nove prometnice. I kako sada stvari stoje i ovo što smo danas imali na koordinaciji, zapravo taj rok je realan i dostižen. Sam datum otvaranja će ovisiti o protokolu, o mogućnosti dolaska ljudi koji će biti pozvani na samo svečanost. Govorimo da su dakle izvođači sad pod pritiskom, što zbog cijena. Do kuda su stigli radovi na pristupnim cestama? Radovi na pristupnim cestama su na trećoj fazi samoj završnici, znači da su asfalterske radovi. Na drugoj fazi nam je borba praktički sa vremenom najvećem na čvoru mjesta. Dakle, radovi su u visokoj fazi gotovosti, znate i sami kad govorimo da je datum 13.7. ako smo ozbiljni ljudi, svi objekti, cijeli trasa zapravo mora biti u visokoj fazi gotovosti i oni jesu. Pojačane su aktivnosti izvođača, ja se zahvaljujem izvođačima još jedan put što unatoč svim ovim
izazovima koje je ispominjao ministar od povećanih troškova, korone i svega, da se oni drže rokova i da su dodatno mobilizirali svoje snage. To je samo dokaz da smo na javnoj nabavi dobili dobre izvođače, da su sposobni i unatoč svim ovim poskupljenjima izdržati i održavati likvidnost na projektu i zapravo pojačavati aktivnost kako bi se dostupili rokovi. Vjerujete li da će nam Brijesti sve biti gotovo do tog roka 13.7? I danas to bila centralna tema na koordinaciji i uvjeravanja i nadzora izvođača, ako ozbiljan je izvođač u pitanju kako bi će. Dobili ste najavu da će biti povećanje troškova, povećanje cijena u stvari na pristupnim cestama. Imate li predužbu koliko bi to moglo biti i tko će pokrivati to? Može li se to pokriti europskim novcem ili će to ići iz vašeg budžeta? Znači, mi za sada nismo dobili nikakav izračun. Zahtjev od izvođača u smislu financijskog iznosa, dobili smo najavu sukladno njihovom ugovoru, da će sukladno ugovoru potraživati određena sredstva. Naravno, s obzirom da će taj zaključak ili ta metodologija biti definirana u sljedećih 10 dana. Nakon toga ćemo početi sa konkretnim izračunom. Još uvijek nemamo, neki su naše procjene da su ti iznosi na ovom cijelom projektu negdje od 100 do 150 milijuna kuna. Na koji način će se to pokrivati, to ćemo neko razumjeti. Ali kažem, kad dobijemo zahtjev specificiran od izvođača radova, to je veliki posao u pitanju, dakle tu su bitni datumi kad se šta radilo, kad su bile cijene na tržištu, tako. Ono što možemo reći da smo gro toga prevenirali ranijom nabavkom, kad govorimo pogotovo o objektima, o ovom na kojem sad jesmo, o Pelješkom mostu, dakle čelik je ranije plaćen. Što se tiče samog Pelješkog mosta, tu će biti najveći zahtjev vezano za transport, za povećanje cijena transporta za rasmorsku čeličnu konstrukciju i skinuti na Hrvatsku. Što se tiče ostalih izvođača, dakle to će, oni će morati dokumentirati svoje zahtjeve, mi ćemo sukladno metodologije koja će biti potvrđena tu te cijene odobravati. A može li se uopće u ovom slučaju ići prema Europskoj uniji ili će se to morati pokrivati vlada Republike Hrvatske? Pa, to ćemo vidjeti. Kažem, postoje razni modaliteti. U nekim projektima u ovom to nije slučaj. Postoje određene rezerve u projektu. Ovdje znate da smo bili sa financijskim sredstvima. U nekim slučajevima da, će se moći pokrivati europskim novcem, da ima gdje smo unutar gabarita odobrenih financijskih sredstava, a tamo gdje nismo, ili postoje i ponuda Europske investicijske banke da se taj dio troškova osnuje nekakav poseban fond iz kojega će se to pokrivati. I možda samo za vas još kratko pitanje, kad govorimo o brzoj cesti, koja bi u stvari bila nastavak ovoga svega i ceste do Dubrovnika i od Dubrovnika do Zračne luke, gdje je taj projekt uopće? Li on postoje li u nekoj ladici ili u nekoj proceduri? Cesta Dubrovnik Zračna luka je cesta u kojoj se radi studijska projektna dokumentacija. Negdje otprilike, ako me već pitate za nekakve rokove, prema dosadašnjim iskustvima, mi bi mogli imati spremnu projektnu dokumentaciju za neke 3-4 godine, sa građanskom dozvolom. Aha. Znači, spremni bi bili početi raditi u tom periodu. Ako se za taj projekt uspije osigurati nekakva finansijska sredstva u ovom operativnom razdoblju, onda bi to mogli završiti u ovom. Samo još kratko da razjasnimo ovaj rok 13.7. da tehnički prijem se odnosi na pristupne ceste, ovaj dio pristupne ceste. Odnosi se na pristupne ceste i na most. Zapravo, mi smo most je prošao tehnički pregled, ali određeni segmenti prilaze same mostu su zajedno u tehničkom pregledu sa drugom fazom. Je li CRBC završio svoj posao? CRBC završio posao na mostu, most je prošao tehnički pregled, imamo još ove dijelove, manje dijelove pristupnih cesta koje spadaju u njihov ugovor i imamo posao na opremanju mosta signalizacijom, to je zajedno sa ovom drugom dijelu ugovora. A u konačnici su oni, što se tiče samog mosta, završili. Ostaje još samo opremanje mosta signalizacijom. Mare, šalje. Ja, smo one kadrove uzimati. Da, treba. Da, malo prošli. Kao što ste čuli, Pelješki most je završen, ali da bi bio pušten u promet, čeka se dovršetak pristupnih cesta. Krajem 7. mjeseca vjerojatno će Pelješkim mostom prolaziti prvi automobili. Sidete. Bo, samo stati, bo! Na
Pelješki most dužine je 2404 metra, njegova visina je 55 metara, a širina 21. Spaja Komarnu na kopnu i Brijestu na Pelješcu. Ovo je Komarna. Izgrađen je sredstvima iz fondova Evropske unije u ukupnom iznosu 330 milijuna eura, što pokriva 85% troškova. Izvođači su bili kineska tvrtka China Road and Bridge Corporation, koja ga je izgradila i prije ugovorenog roka. Cvjetko, ajde samo snimiti.